Četvrti dan suđenja za genocid pred Međunarodnim sudom pravde izneseni konkretni primjeri srpske agresije nad stanovništvom Istočne Slavonije. Gost dnevnika Vinkovačke televizije, predsjednik Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora, Danijel Rehak. Lampioni i molitva na obali Dunava za mir u Ukrajini. Vukovarci pokazali su osjećanje za pripadnike ukrajinske nacionalne manjine u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Sindikati državnih i lokalnih službenika i namještenika traže ocjenu ustavnosti prijedloga zakona o uskrati prava na uvećanje plaća na temelju ostvarenih godina radnog staža. Žena treba dobiti status koji u društvu zaslužuje ne samo kao domaćica i majka, već i kao uspješna poslovna žena i poduzetnica, odaslana je jasna poruka Povjerenstva za ravnopravnost spolova Vukovarsko-srijemske županije. Dobro vam večer, vrijeme je za dnevnik Vinkovačke televizije. I četvrtog dana suđenja hrvatski odvjetnički tim pred Međunarodnim sudom pravde nastavio je izlaganje o zločinima počinjenim na području Istočne Hrvatske. Zvjerska ubojstva konvencionalnim i hladnim oružjem, silovanja žena i muškaraca u logorima, mučenja elektrošokovima, prisilni rad u okupiranim mjestima jasno pokazuju genocidnu namjeru Srbije prema hrvatskom stanovništvu, poručili su hrvatski pravni stručnjaci na suđenju Srbiji za genocid. Zločini nisu imali vojnu svrhu, nego su bili sustavno usmjereni prema nevinim Hrvatima motivirani mržnjom i željom da ih se etnički očisti, izjavljeno je u Hagu. O suđenju i aktualnostima iz Den Haga večeras razgovaramo s gostom dnevnika, predsjednikom Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora, gospodinom Danijelom Rehakom. Dobar vam večer. Dobro večer. Evo, dobrodošli u dnevnik Vinkovačke televizije. Evo, za sam početak zanima me možda vaše nekako promišljanje, odnosno komentar na samu činjenicu da su se i Hrvatska i Srbija našli u isto vrijeme, evo, pred Međunarodnim sudom pravde, prvo tužba Hrvatske, nakon toga, evo, protutužba Srbije. Pa vidite, to je veliki problem u svijetu iz tog razloga što Srbi ne žele da budu počinjeni u ovom suđenju i njihova je želja da oni budu inferiorni u odnosu na Hrvatsku državu, jer su to kroz povijest pokazali da su uvijek oni inferiorni u odnosu na Hrvate koji su kroz sve sukobe većinom stradali i opet su bili genocidi. Sad je njihova želja da to oni opet dokažu. Bez obzira što su oni ratovali na prostoru Republike Hrvatske, njihova je želja da se dokaže da su Hrvati genocidan narod. I mislim da bi to bilo dobro da bi sud u Hagu jedan put skinio tu ljagu, kao što je skinio ljagu sa naša dva generala koji je donio oslobađajuću presudu za sve ono što su navodili Srbi da su izveli zločin. Evo sada imamo prilike slušati izlaganja hrvatske strane hrvatskog odvjetničkog tima. Danas, evo posebno, dio izlaganja bio je posvećen događanjima u Vukovaru, točnije u Veleprometu. Ono što me zanima vas kao evo osobe koja je bila zatočenik srpskih koncentracijskih logora, a i svih onih evo i preživjelih, koliko je zapravo možda bolno slušati i gledati i čitati o svim onim događanjima koje su se zbila evo prije nešto više od 20. Pa je, vidite šta je problem? Problem je s tog razloga što kad se ovakve neke akcije događa, onda se ljude poziva, daju iskaze i sve ostalo, jedno se pred njih vraća taj poanta događanja koje su oni proživjeli. Moramo za Velepromet reći da je Velepromet najveći koncentracijski logor posle Drugog svjetskog rata. Tamo je bilo zatočeno od 25.9. do 4. mjeseca negdje oko 10.000 ljudi. S tim da je 700 ljudi tamo ubijeno, ne govorimo da su oni strali, već da je ubijeno, zaklano, streljano i sve moguće načine. Jer, kažu, Veleprometi je popadom grada Vukovara obliven krvlju. I to se pravilo se vatrogasnim onim šmrkovima da se opere krv svih Hrvata koji su ubijeni. I sad, mislim, govorimo o genocidu nad Hrvatima, ne govorimo o genocidu nad Srbima u ovom trenutku, jer u tom logoru, u Veleprometu, od tih 700 ljudi bilo je i nešto Srba iz miješnih braka koji su ostali na ovoj strani, koji su isto stradali zajedno s nama. I sad treba postaviti se pitanje da odakle ta genocidnost kod Srba. Mislim da je Srpska akademija znanosti i umjetnosti pokrenula taj postupak iz tog razloga kad je rekla da su najveći neprijatelji Srba su Hrvati i Albanci i muslimani. I onda se kroz taj dio, znači, kod Srba se, znači, njihovo vođe su, znači, sa Miloševićem gradile tu mržnju iz Srpske akademije znanosti i umjetnosti u Srbe da oni jednostavno sa tim akcijama mrze Hrvate i muslimane i Albance. Što mislite, koji će biti njihovi argumenti, evo, nakon 1. travnja kada će zapravo krenuti izlaganje? A već se čujete, njihove argumenti se svode na stvari iz Drugog svjetskog rata i ranije,
jer mi možemo kazati da ono što se dogodilo u drugom svjetskom ratu, stalno se spominje kroz sve ratove da je hrvatski narod genocida. Mi uzmemo primjer, ako gledamo popis stanovništva iz 41. i 47. 20% Hrvata bilo manje, a 2% bilo Srba više. Onda se postavlja pitanje koje je genocid u ovom internetu. I sad se opet dogodilo. U Vukovaru je stradalo 5000 građana grada Vukovara i koji su bili u gradu Vukovaru. Znači, za vrijeme srpske agresije na grad Vukovar 1991. godine. I sad se postavlja pitanje, a Srba je, ne znamo točno koliko je Srba stradalo, toliko je Hrvata stradalo. Gospodin Rehak, ono što me zanima na koncu razgovora, kakva su vaša očekivanja po završetku spora, presuda se očekuje kroz godinu dana? Jeste li optimistični? Čujete, mi smo stalno optimistični, mi pričamo stalno o tome da jednostavno ta genocid se mora skinuti sa hrvatskog naroda. Ako se to skine, znači jednostavno će, na primjer, hrvatski narod drugačije biti prezentiran u svijetu i Europi. Iz tog razloga ja se nadam da će Haški sud ipak donijeti pravičnu presudu, jer rat se vodio na prostoru Hrvatske države, a nije se vodio na prostoru Srbije. To je više nego jasno. Jasno. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Vjerujem da će biti prilike i da još koji puta porazgovaramo o ovoj temi. Naravno, pratit ćemo u našim informativnim emisijama sve ono što će se događati na Međunarodnom sudu pravde u Hagu. Hvala vam puno na gostovanju. Molim lijepo. I dok se u Hagu ponovno iznose strahote počinjene na području Vukovara i okolnih mjesta, Vukovarci ponovno mole za mir novoga puta za Ukrajinu. Riječ je o akciji pokrenutoj od strane udruge djece poginulih i nestalih branitelja iz Domovinskog rata u suradnji sa Stožerom za istinu u Ukrajini. Tom prilikom rečeno je kako su mnogi Ukrajinci u najtežim danima branili Vukovar i dali svoje živote za neovisnost Hrvatske. Molitvi kod Križa slobode nazočili su i predstavnici Stožera za obranu hrvatskog Vukovara te koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog grata. Kiši unatoč molitva za Ukrajinu odjekivala je pokraj Dunava. Oni koji su prije više od 20 ljeća bili žrtvama ratnih razaranja suosjećaju sa svojom slavenskom braćom. Napravili smo u Vukovaru jedan skup molitve, odnosno jedan molitveni dio podrške iz samoga Vukovara za ljude koji nisu mogli otići u Zagreb, a htjeli su. Riječ je o skupu podrške koji se u isto vrijeme održava u Zagrebu, a u organizaciji Stožera za istinu u Ukrajini. Vukovarci su zajedno s članovima Stožera za obranu hrvatskog Vukovara i crkvenim predstavnicima i članovima udruge djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja željeli dati do znanja da su osjećaju s patnjom Ukrajinaca. Jer Vukovar je sjedište jako puno Ukrajinaca. Ovdje je jako rasprostranjena nacionalna manjina iz Ukrajine. I mnogi Ukrajinci su poginuli za stvaranje slobodne države Hrvatske. Mnogi su Ukrajinci utemeljeni u našu slobodnu domovinu i mnogi naši članovi su Ukrajinci jer su njihovi roditelji poginuli. Ova gesta posebno je dirnula pripadnike ukrajinske nacionalne manjine u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Zahvaliti za njihovu podršku. Mi kao želimo da naša matična država bude demokratska i bude u zajednici, europskoj zajednici, kud i pripada. U znak mira i jedinstva uz molitvu Vukovarci su simbolično pustili i leteće lampione. I dalje ostajemo u gradu na Dunavu. Ovoga puta povod je redovito zasjedanje Županijskog povjerenstva za ravnopravnost spolova. Na sjednici se raspravljalo o nacrtu prijedloga programa rada u 2014. godini, kao i o obilježavanju Međunarodnog dana žena i drugih važnih datuma. Naglašeno je kako će neke od aktivnosti biti usmjerene na prikupljanje sredstava za sigurnu kuću povodom Međunarodnog dana nenasilja nad ženama. Žena treba dobiti status koji u društvu zaslužuje ne samo kao domaćica i majka, već i kao uspješna poslovna žena i poduzetnica, te će u tom smjeru ići neke od aktivnosti Županijskog povjerenstva koje je utemeljeno u studenom prošle godine, istaknuto je. Želja nam je da, to ću evo sad ekskluzivno reći za Vinkovačku televiziju, da se ovdje u Vukovaru, odnosno u Borovu naselju, u sportskoj dvorani, održi jedan sajam žena poduzetnica podunavski koji bi objedinio, odnosno bio bi mjesto gdje bi se okupile žene koje se bave poduzetništvom privrednom iz čitavog podunavskog regiona. Važnije aktivnosti bit će usmjerene na prikupljanje sredstava za sigurnu kuću prigodom Međunarodnog dana nenasilja nad ženama. U vremenu praznika da pokušamo organizirati jedno donatorsko veče gdje bi sav prihod koji se prikupi išao za
sigurnu kuću. Isto tako na toj donatorskoj večeri bih po prvi put dodijelili nagrade za ženu godine Vukovarsko-sremske županije. Povjerenstvo je stavilo akcenat na sve te aktivnosti da se zapravo na razini županije što bolje i dalje promiču, znači ravnopravnost polova, posebice u sektorima političkom, društvenom, ekonomskom, obiteljskom. Žene su te koje drže tri ćoška u kući, a mi muški pomažemo i mislim da su zaslužne za mnogo toga što se ovdje događa i mislim da u ovoj teškoj situaciji gdje se svi nalazimo, žene mogu dati jedan poticaj i jedan svoj doprinos. Želimo takve uspješne žene istaknuti i dati poticaj drugima, kaže. Planiraju i prekograničnu suradnju povjerenstva sa srodnim udruženjima u susjednim zemljama, te organizaciju zajedničkih okruglih stolova na temu zdravstva i razmjenu mišljenja sa stručnjakinjama iz raznih područja, važnih pripadnicama ljepšeg spola. Također inicirat će osnivanje podružnica povjerenstva u gradovima i mjestima naše županije gdje još ne postoje. Sindikati državnih i lokalnih službenika i namještenika očitovali su se o ukidanju dodatka na staž. Prijedlogom zakona o uskrati prava na uvećanje plaće po osnovi ostvarenih godina radnog staža koji se predlaže donijeti po hitnom postupku, Vlada Republike Hrvatske ugrozila je ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske, a što se očituje u narušavanju načela zakonitosti, poručuju i sindikata. Zbog svega navedenoga, sindikati će tražiti ocjenu ustavnosti prijedloga zakona o uskrati prava na uvećanje plaće na temelju ostvarenih godina radnog staža od 4, 8 i 10%, a od predsjednika Republike Ive Josipovića očekuju da također zatraži ocjenu ustavnosti spornog prijedloga. Zakinuti za kvalitetan rad u prošloj godini, a samim time i odličnim rezultatima, nisu bili proizvođači šećerne repe. I ove godine najboljim proizvođačima šećerne repe i poslovnim partnerima Vira i Sladorane dodijeljena su priznanja Zlatna repa. Sladorana je nagradila 6 kooperanata za iznimne rezultate u uzgoju šećerne repe u 2013. godini. Tvrtka Vupik iz Vukovara dobila je Zlatnu repu za najboljeg proizvođača šećerne repe sa zemljištem većim od 500 hektara, dok je tvrtka Banovac iz Banovaca nagrađena u kategoriji proizvođača sa zemljištem većim od 100 hektara. Zlatna repa u kategoriji proizvođača sa zemljištem većim od 50 hektara dodijeljena je tvrtki Meretine iz Županje, dok je Nikola Bura iz Vinkovaca dobitnik Zlatne repe u kategoriji proizvođača sa zemljištem većim od 20 hektara. Slavko Serezlija iz Gradišta i Slavica Crnković iz Šarengrada primili su priznanja za najboljeg proizvođača u kategoriji do 10 hektara, dok je poljoprivrednoj zadruzi Korođ iz Korođa dodijeljena Zlatna repa za uspješnu dugogodišnju poslovnu suradnju. I ove godine osnovnim školama s područja Vukovarsko-srijemske županije prezentiran je projekt Naučimo plivati, škola plivanja 2014. godine. Riječ je o projektu koji sadrži dva plivačka programa, obuku neplivača te korektivno plivanje i učenje novih tehnika plivanja za učenike plivače. Nositelj projekta tvrtka je Periska u suradnji s glavnim pokroviteljom Vukovarsko-srijemskom županijom te partnerom projekta Vinkovačkim plivačkim klubom. Osnovnoškolci iz Vukovarsko-srijemskih mjesta s nestrpljenjem su dočekali početak ovoga popularnog projekta. Projekt Naučimo plivati, škola plivanja 2014. godina, treća godina kako se taj projekt provodi na našim bazenima, mogu reći jedinstven u Republici Hrvatskoj na ovakav način i s ovakvom organizacijom. Uključene su isključivo škole koje su van grada Vinkovaca, dakle iz više od 55 mjesta. Cijeli se projekt temelji na planu i programu obuke neplivača za djecu od 6 do 14 godina. Projekt sadrži dva plivačka programa. Jedan je za obuku neplivača, a drugi je program korektivnog plivanja za one koji znaju plivati. Svaki program sadrži 16 sati obuke. Broj prijavljenih učenika ove godine svakako pozitivno iznenađenje, ali i rezultat kvalitetno provedenih projekata prošlih godina. Prve godine je bilo 650 prijavljenih učenika, druge godine je bilo nešto malo manje od 1000, ove godine je to potpuno iznenađenje za nas, jer mi smo ostali na neki način zatečeni sa brojkom preko 1500 učenika. Za kraj recimo i to kako je prvi ciklus projekta započeo u subotu 1. ožujka, a drugi ciklus provodit će se poslije uskrsnih praznika i počinje 26. travnja.
I na koncu dnevnika donosimo priču o čuvaricama tradicijske baštine. Odlazimo u Gunju u kojoj je ekipa Vinkovačke televizije pronašla udrugu žena pod nazivom Zlatne niti. Vrijedne čuvarice proslavile su svoj peti rođendan, a povodom malog jubileja upriličile su izložbu ručnih radova kojom mahom dominiraju komadi nastali tehnikom zlatoveza. Priču donose Jasenka Kordić i Joakim Erdelji. Uz domaće kolače i veliku tortu koju je dakako napravila njihova kolegica, članice udruge Zlatne niti proslavile su 5 godina djelovanja. Nije niti kasnije nedostajalo pjesme, a od raspjevanih članica šapatom smo dobili informaciju da zapjevati najviše voli predsjednica udruge Ana Radan. Vidjeli ste, skupilo se veselo društvo, puno je pjesme i zadovoljstva, a i iza toga stoji jako, jako puno rada. U 5 godina jako smo puno radili. Mi smo udruga koja radi na očuvanju kulturne baštine našega sela. Tu baštinu, odnosno načine očuvanja, mogli su vidjeti svi koji su došli proslaviti ovu obljetnicu s njima, jer su u prostorijama općine izložile dio predmeta koje su izrađivale ovih 5 godina, od lutaka i slika do torbica i nakita. Osim zlatoveza, nova članica iz Rajeva sela uslikava boce. Vrsno i kvalitetno, kaže Ana, no najviše se ponose. Uradili smo jednu veliku nošnju, najstariju, oko 150 godina. Ta je nošnja spremljena, ali je replika prave te stare nošnje i uradena ručno i na domaćem platnu. One su jedna od najaktivnijih, slave 5 godina. Općina pomaže u svakom pogledu, i novčano i moralno i svakako. Puno putuju po manifestacijama, puno rade, no teško se probiti na tržište, pričana. Želja im je povezati se s nekom udrugom na Jadranu. Kad pogledam na televiziji šta se silnim gostima na moru i kruzerima nudi, kad vidim babuške i one silne stvari koje nemaju veze sa Hrvatskom, a naše udruge ovdje u Cvelferiji, sve su pune zlatoveza i jako mi je žao što mi nemamo nikakvu prođu. Ipak imaju se pohvaliti nečim jedinstvenim. Mi smo udruga koja ima 20 žena i jednog dečka. Svako misli da je teško s muškarcima. Na početku je mislio, ja sam došao među žene, ja moram biti gazda i šef, tu ima novaca, ja ću to lako, ja ću to rasporediti. Međutim, taj dan smo se ovako i sada on je koji svi ostali 20 cura. Zna, kaže, raditi zlatovezno, specijalnost mu je izrada predmeta od drveta. Mnogo se trudi, priča Ana. Za tržište Zlatne niti ne gube nadu, jer rade po svačijem ukusu i za svačiji džep, kažu. Kod nas nema nikakvih strojeva, sve je ručno rađeno. Nit po nit, pohvalile su se. Nit po nit i lijepa, evo, zlatovezna priča, a s ovom lijepom pričom stigli smo i do samoga kraja. Dnevnik je gotov, ostanite dalje uz Vinkovačku televiziju. Hvala vam za pozornost i želimo vam ugodan ostatak večeri.